Došlo je vrijeme za promjene. Došli smo ovdje da saslušamo program čovjeka koji nam te promjene može donijeti. Mi smo ovo zamislili kao nekakav team building, gdje će doći samo ljudi koji će odobravati ono što će reći profesor dr. Milan Kujundžić, nego i oni koji će moći dati i kritički pogled na ono što on zamišlja, na njegovu viziju budućnosti Hrvatske. Jasno je da bez promjena te budućnosti neće biti, da te promjene moraju biti neposredne i hitne. Ovo neće biti show za medije, neće biti show za javnost, nego dostojanstveno predstavljanje programa kandidata koji je u skladu sa ozbiljnošću trenutka. Zahvaljujem svima koji su se odazvali ovom skupu, zahvaljujem predstavnicima veleposlanstava i diplomatskih misija ovdje u Zagrebu, zahvaljujem predstavnicima političkih stranaka, kako saveznicima, tako i onima koji će možda tek u budućnosti biti saveznici. Zahvaljujem predstavnicima sindikata, predstavnicima građanskih udruga i naravno predstavnicima medija ovdje. No, prije toga trebamo ipak iskazati zahvalu onima koji su nam omogućili da danas ovdje budemo u nezavisnoj Hrvatskoj, onima koji smo dužni napraviti i ostvariti novu Hrvatsku. Odajmo minutu šutnje onima koji su pali za domovinu. Neka im je večna slava i hvala. Da ne duljim, niste ovdje zato da ja držim govore. Imamo vrlo opširan prijedlog, viziju promjena koje će se ostvariti u sljedećih najmanje 5 godina ovdje u Hrvatskoj. Pozivam za govornicu vjesnika tih promjena profesora dr. Milana Kujundžića. I naravno poštovani ljudi koji dolazite iz medija, jer bez vas hrvatski narod neće čuti ono što nažalost se zna, a drugi dio što se mora učiniti preko vas će čuti, pa vas molim, nemojte ostaviti hrvatski narod u tami, nemojte ga ostaviti u tišini. Za ovaj projekt preporoditi Hrvatsku, mijenjati Hrvatsku, ne ostaviti je onima koji su je do sada vodili i koji bi lošim reprizama radili isto, odlučili smo se prvenstveno iz obveze prema onima koji su dali svoj život za Hrvatsku, prema onima koji su sanjali Hrvatsku, dosanjali je, a onda su je političke elite ukrale. Dakle, prema njima, ali i prema našoj djeci, mi imamo obvezu.
napraviti nacionalni strateški sporazum, odnosno imamo obvezu izgraditi novu Hrvatsku. Kako? Sve hrvatskim dijalogom, uvažavanje, povjerenje i vjerodostojnošću. Ne skrivanje, ne mrakom, ne s onim što smo imali, nego s onim što ćemo imati, što je neophodno ovome narodu i ovoj djeci. Ukratko ću, iako ne kani živjeti u povijesti i što prije trebamo izići iz sadašnjosti, definirati gdje je Hrvatska sada, mogu li se spriječiti pogubne političke reprize i tko to i na koji način može napraviti. Dakle, ako ne postignemo potpuni konsenzus vlade i oporbe oko nacionalnih strateških interesa, ako tu inicijativu ne uzme u svoje ruke prvi i najodgovorniji čovjek u državi Hrvatskoj, to je predsjednik Hrvatske, ne možemo napraviti ono što nam je cilj. A cilj nam je urediti državu, cilj nam je intenzivno poraditi na demokratskoj politici u Hrvatskoj, najveći problem i najveća rak rana Hrvatske danas, poglavito Hrvatske sutra, što nemamo djece, što se ne rađaju i što nam odlaze u svijet. I sve drugo moćemo napraviti, ali ako ne ispunimo jedno, ako ne napravimo etičku, moralnu i zakonsku obnovu države Hrvatske. Dakle, krećemo s istinom. Nema skrivanja od ovoga dana i nema štićenika ni štićenih koje nećemo taknuti. Dakle, političari koji su u ime svojih stranaka vladali i vladaju Hrvatskom, prevarili su, izdali su, opljačkali su i u siromaštvo odveli svoj narod. Dakle, mi se nažalost moramo suočiti s tom istinom i shvatiti da je ona takva i da moramo tu krenuti. A što ćemo napraviti? S istinom, pomirbom, zajedništvom i radom napravit ćemo novu Hrvatsku. Vjerojatno vama sada nazočim u dvorani i tisućama i tisućama Hrvata postavlja se veliki upit. Mogu li se spriječiti pogubne političke reprize? Odgovor je jasan. Mogu i moraju. I napravit ćemo mi to. Jer reč viđenoga dosta je hrvatskom narodu. Dosta je prevara, dosta je obmana. Dakle, ko to mora napraviti? Prvi među jednakima. Predsjednik Republike Hrvatske to mora napraviti. Kako? On mora početi voditi državnu politiku, a ne kao što su do sada vođene stranačke politike. Dakle, zadnjih 15 godina dva predsjednika u tri mandata isključivo jedino i samo vodile su stranačke politike, interesne politike, pojedinačne i grupacijske politike. Tome je kraj za 29 dana. A predsjednik koji će za mjesec dana postati predsjednik države Hrvatske će biti čovjek dijaloga. Čovjek uvažavanja, čovjek istine i pomirbe, a ne eksponent stranaka, interesnih grupacija i lažnih ideologija. Često se kite takozvanim lijevim i takozvanim desnim. Međutim, tu nema ni lijevih ni desnih, to su interesne grupacije koje varaju svoj narod. To može napraviti samo slobodan čovjek. Bit svega je sloboda prvoga čovjeka i sloboda hrvatskog naroda. Prvi čovjek sada, prvi čovjek prije 5 i 10 godina nije bio slobodan čovjek,
a Hrvatsku može voditi samo slobodan čovjek i svoj narod, svoju Hrvatsku odvesti u slobodu. Predsjednik Hrvatske, ma ko to bio izabran, neka pobjedi najbolji na izborima koji slijede, mora svojim životom, svojim radom i svojom vjerodostojnošću zaslužiti povjerenje hrvatskog naroda i dati jamstvo da će na tome ustrajati. Predsjednik mora biti različit od već viđenog. Opet nam se nude kopije vrijednih kopija, navoditelji misli i djela određenih kandidata zapravo stoje negdje u sjeni i s njima će manipulirati kao što su manipulirali do sada sve na štetu hrvatskog naroda. Predsjednik mora uvažavati različitost. Hrvatski narod, kad kaže hrvatski narod, onda govorim o političkim Hrvatima, je pun različitosti i to je naše bogatstvo. To je naša ljepota i taj mora uvažavati sve, a ne pripadnike svojih stranaka i pripadnike svojih klanova, a druge vrijeđati i omalovažavati. Dakle, predsjednik novi mora uvažavati različitosti i u tome zapravo doživljavati bogatstvo i ponoću Hrvatske države. I predsjednik, ma ko to bio izabran, mora ići isti. Dosta nam je laži, dosta nam je obmana, dosta nam je prevara, dosta nam je mraka koji se pokušava u Hrvatskoj zadržati. Neće biti više mraka. Palit će se veliko svjetlo u Hrvatskoj sa istinom. Istina i svjetlo bit će obilježje Hrvatske sutra. Osoba koja će biti izabrana za predsjednika ne smije biti licemjeran, nažalost, to smo često viđali. Osoba koja će biti prvi ne smije zabijati glavu u pjesak od istine u hrvatskom narodu, u hrvatskom gospodarstvu, u hrvatskoj znanosti, zdravstvu, školstvu. Dakle, taj predsjednik ili predsjednica ne smije ništa uljepšavati. Mora se suočiti s istinom, s narodom voditi dijalog i na istini, dijalogu, uvažavanju iznjedriti novu Hrvatsku. I taj predsjednik mora imati toplinu, mora imati ljudskost, mora imati osmijeh i mora znati pružiti i zagrliti svakoga u Hrvatskoj kojemu je na srcu Hrvatska država. Taj predsjednik će morati sjediniti razjedinjeni hrvatski narod, jer upravo su političke elite namjerno s predumišljajem radili na razjedinjenju. Dakle, jedinstvo i zajedništvo hrvatskog naroda najveća je snaga i garancija uspjeha svega onoga što će doći. Taj predsjednik mora znati osigurati svoj hrvatskoj djeci siguran život od začeća do završetka školovanja. Neovisno o imovnome cenzusu roditelja, djeca kad su začeta dok ne završe školu moraju znati da će njihova hrvatska država i njihov hrvatski narod stajati iza njih i da će biti predanima koji... I ukratko, to je osoba koja mora vratiti povjerenje u hrvatsku državu, u hrvatske institucije, mora vratiti vjeru u hrvatsko sutra. Kako? Čime će to ostvariti? To je upit koji lebdi i čini se nemogućim. Moguće. Moguće je, samo treba uporabiti ono što je najljudskije, što je najnormalnije. Dakle, treba uporabiti dijalog. U Hrvatskoj manjka dijalog, u Hrvatskoj manjka dogovor, u Hrvatskoj manjka razgovor, a posebice manjka držanje do onoga što se dogovorilo. Dakle, osim dijaloga, treba maksimalno uporabiti uvažavanje i toleranciju. U Hrvatskoj je nestalo povjerenje. Danas, nažalost, nitko nikome ne može vjerovati
čak i najbolji prijatelji ne mogu isporučiti jedan drugome robu jer ne znaju da li će mu platiti, ne zato što neće, nego što neće moći. A tek izvarani narod, koliko nema povjerenja u nikoga, pa ni u prvoga čovjeka u državi Hrvatskoj. Dakle, predsjednik države Hrvatske mora vjerovati svom narodu, a narod mora vjerovati svome predsjedniku. Taj predsjednik mora znači okupiti sve, bez predrasuda, bez gledanja ko je s koje stranke ili nije u stranci, koje vjere i ko dolazi iz Dalmacije, Slavonije, Istre, Međumurja, Like ili ne znam otkud. Dakle, trebamo sve. Sve koji hoće, koji su pošteni, koji žele dobro Hrvatskoj i nada sve koji hoće raditi. Moramo ugraditi kult znanja, učenja i rada. To su izbrisali. Hrvatski političari u prosjeku, loši učenici. Nikada završeni studenti, ili ako malo pogledate koliko su godina studirali, vidjet ćete koliko su studirali. A tek kad vidite malo životopis, gledati što su radili, onda vidite tu prazninu. Neznanja, neučenja i nerada. Dakle, trebamo i predsjednika i kult rada, učenja, znanja. Naravno, trebamo zemlju zakona, zemlju reda, zakona jednakoga za sve. Ne deklarirati jedno, a onda opet selektivno rabiti zakon, čega smo se nagledali i gledamo doslovce do jučera, bojim se i sutra, ako se ne dogodi promjena. A na upit kada, odgovaram. Od prvog dana svog mandata, ne čekajući i ne birujući niti vremena. Neće se čekati 4,5 godine i onda se za 4,5 godine sjetiti, mi bismo mijenjali, bilo bi dobro, to ne valja u Hrvatskoj. Od prvoga dana sve karte na stol, sve za stol, razgovarati se, zasukati rukave i raditi. I svake godine, jednom bar godišnje, a možda i češće, polagati račune pred cijelom nacijom. To mora raditi predsjednik svake zemlje pa i Hrvatske. Od prvoga dana, ured predsjednika neće biti utočište koji kakvih savjetnika za skupe novce koji rade protiv Hrvatske, nego će biti skup radnih ljudi koji se dokazali znanjem, radom i domoljubljem. Od 24 sata ćemo raditi, svjetlo se neće gasiti u uredu predsjednika Republike. U daljem iznošenju vidjet ćete da imamo plan kako ćemo spasiti Hrvatsku od potpunog gospodarskog, socijalnog i moralnog sloma, jer sada smo na tome tragu. Hrvatska je na rubu ponora gdje ćemo biti slomljeni u svakome smislu i gdje ćemo nestati. Dakle, isti tren, iste sekunde počet ćemo raditi, šutnje neće biti i ma ko bio premijer, odnosno ma ko bio u Banskim dvorima, ja mu šutjeti neću. On će se razgovarati sa mnom, a preko mene s hrvatskim narodom i dolazit će na posao u 6 sati, a ne kao sada premijer u podne. Maksimalnu demokraciju i toleranciju, vjerujem da ću znati, ultimativno se postaviti i dogovoriti dijalogom s osmijehom, argumentima dugoročne točke nacionalnih interesa koje spašavaju hrvatsko gospodarstvo. Isti dan, doslovce isti dan, neće mi bježati, neće imati važne poslove nigdje, ni u Bangkoku, ni u Australiji. Dakle, biti će toga dana svi u Zagrebu, u nekoj skromnoj dvorani i vlada i oporba razgovarat ćemo se. I odgovarat ćemo sami sebi, a preko nas, hrvatskom narodu, što ćemo, ko je spreman dati sebe, ko je spreman na zajedništvo, ko je spreman zaraditi, ko je spreman učiniti sve da Hrvatska opstane, a da hrvatska djeca ostanu ovdje. Dakle, moramo napraviti nacionalni strateški ugovor. Sve ću pozvati i sindikate, i sveučilišta, i udruge, a onda kad se dogovorimo i kad potpišemo, neće biti kao sa Lex Perković pa će premijer i predsjednik mijenjati zakone. Ne, što se dogovori i potpiše, to će biti.
žurno otvaranje radnih mjesta, žurno otvaranje i pokretanje investicija i nasušna potreba izvući hrvatski narod iz siromaštva. Jer siromaštvo je nešto što sada najdublje razara ovu zemlju. A elite koje su vladale i vladaju zemljom, da bi opstale, one su kontinuirano, namjerno, programirano stvarale deficite. Ne može se trošiti više i zaduživati rođenu i nerođenu djecu. Dakle, eventualni kratkoročni deficit može biti samo u svrhu razvoja, a ne u svrhu potrošnje i u svrhu opstanka na vlasti. Žurno se mora početi ulagati jer mi smo mali narod, uvjetno rečeno, ali po brojnim potencijalima veliki, itekako značajni, žurno ulagati u obrazovanje i znanje koje je neophodno za 21. stoljeće. Mi ne smijemo ostati u prošlosti u nijednom smislu, a poglavito ne sa znanjem i kompetencijama kako bi se mogli nositi sa svijetom, kako bi mogli trgovati, prodavati i raditi sa svijetom. Prvenstveno ću se okrenuti prema mladima, dužno poštovanje svih generacija i dužnu zahvalnost, ali nada sve, ako mlade ne zadržimo u Hrvatskoj, ako oni ovdje ne budu rađali i radili, Hrvatske nema, a mi ćemo samo jedan po jedan odlaziti prema Mirogoju i prema nekome drugome grobu. Maksimalno osloboditi, okrenuti poduzetništvo, vratiti vjeru, sigurnost da u Hrvatsku ima smisla investirati, da je Hrvatska zemlja u kojoj se može živjeti, raditi dobro i nimalo lošije nego bilo kojoj drugoj europskoj zemlji. Vjerujem da ovo što sam rekao, da ću moći postići dijalog u Saboru, sve da će zainteresirane stranke pristati. A ako me upitate sada, a što ako ne pristane? Pristaće. Ja vam garantiram, ako ne tako, onda sigurno napravit ću referendum s hrvatskim narodom i mijenjat ćemo ono što treba mijenjati. Među prvim stvarima koje ćemo napraviti, donijet ćemo novi ustav. Ne kozmetski. Bitni, sadržajno bitni novi ustav u kojemu će biti definirani temelji i sve ono što je važno za svakodnevno funkcioniranje života. Dakle, Hrvatska je nacionalna država hrvatskog naroda i svih građana Hrvatske. Temelj Hrvatske države je Domovinski rat. Srednjovjekovno kraljevstvo, Hrvatsko-ugarsku nagodbu, državu Srba, Hrvata, Slovenaca, Zavnoh i tako dalje. Dakle, temelj Hrvatske države je Domovinski rat i nikome se nećemo zaštitirati. Naravno, da nećemo dopustiti neke stvari koje se sada događaju. Zaštitit ćemo dignitet branitelja Domovinskog rata i njihova socijalna prava, odnosno status. Maksimalno će se poštovati deklaracija o Domovinskom ratu i Domovinski rat, najsvjetliji nadnevak hrvatske povijesti, 5. kolovoz, će biti u središću, u stožeru svega što se događa i događat će se u Hrvatskoj. To je temelj Hrvatske države. Vjerojatno dobro znate da većina zemalja u svijetu, osim himne, zastave i grba, ima svoje nacionalno geslo. Moj prijedlog je ono što nam je ostavio pokojni predsjednik Tuđman, a nije do sada sprovedeno, da Ustav Hrvatski uvedemo i stavimo zauvijek, da geslo hrvatskog naroda i hrvatske države bude sve za Hrvatsku, Hrvatsku nimašte.
Međutim, da bi se sve ovo dogodilo i stotine drugih stvari o kojima ću govoriti, prvo moramo promijeniti izborni zakon. Postojeći izborni zakon i politička korupcija su korijen brojnih zala koja uništavaju Hrvatsku. Dakle, bit će donesen novi izborni zakon, u njemu će biti naravno ispoštovan preferencijski sustav glasovanja bez ograničenja na jednu listu. Zastupnike imenom, djelom i ugledom će birati građani, birat će hrvatski narod, a ne dva ili tri stranačka čovjeka po unaprijed namještenome ključu. To moramo poslati u povijest. Moramo urediti biračke spiskove. I znate da smo mi jedna od rijetkih zemalja u svijetu koja ne zna koliko ima birača. Moramo uvesti kontrolu glasovanja. Minimum i ne košta ništa. Samo kad bi ljudi kad dolaze na glasovanje potpisali se, već bi se mogle spriječiti krađe. To ne košta ništa, ali se može promijeniti. Naravno, moramo urediti i olakšati glasovanje Hrvatima izvan domovine. Oni su sada stavljeni u drugi, u treći plan, na određeni način oni su izbrisani. Njima se ne da pravo glasovanje, su im udaljili glasačka mjesta, da ne kaže onemogućili. A tek šta su im napravili sa osobnim kartama? Ili ovo sada što su napravili za potpise? Prvi put se sada uvodi kad potpisujete nekome za kandidaturu, traži se broj osobne karte. Jedan zločesti predumišljaj i poruka prvenstveno Hrvatima izvan domovine. Naravno, pobrinut ćemo se i za smanjiti rasipanje glasova. Dame i gospodo, još nešto što ne košta ništa. Dakle, uvešćemo nacionalni dan referenduma. Mi ne smijemo Hrvatima krasti pravo i prebrojavati im, kao što su sada prebrojavali, da 385.000 nije dovoljno za referendum. Referendum je najviši oblik demokracije dok se ne nađe nešto bolje. Referendum treba poticati. Napravit ćemo ga jednom godišnje. Svatko može pokretati inicijativu za referendum i ne treba skupiti 450.000, nego možda razmotrit ćemo 50 ili 100.000 glasova i onda godišnje jednom kad su neki drugi izbori, kad se već troše novci, tada idu sve referendumske inicijative i neka hrvatski narod odluči je li ima nešto u toj inicijativi ili nema. Bravo. Poruku šaljem i strankama i stranačkim elitama. Ako ne budu surađivali, ako ne budu spremni za dogovor, ako ne budu spremni za Hrvatsko bolje sutra, ako ne budu spremni za novu Hrvatsku, onda ćemo lijepo izići na referendum i tada će netko morati otići s političke scene. Osnovna funkcija predsjednika države nije igrati se sa savjetnicima na Pantovčaku, to je najodgovornija osoba. Nema toga za što predsjednik nije odgovoran. On mora sve znati, on mora za sve odgovarati, odnosno on može svakoga prozvati. To je njegov najjači alat. Kao najviši autoritet, kao čovjek koji može sa svakim i mora sa svakim razgovarati, on mora prepoznavati što sve ne valja i to zaustaviti, i ne može bježati od odgovornosti. Nisam znao, to nije u ingerenciji, to nije definirano zakonom o predsjedniku, to nije definirano Ustavom, ma molim vas. A što je onda definirano? Da okupite savjetnike, igrate se i ogovarate i radite štetu Hrvatskoj. Dakle, za sigurnost, ali i za sve drugo, odgovoran je predsjednik države Hrvatske, on to mora, mora, nada sve mora se, a da su htjeli, ne bi bilo toliko korupcije. Predsjednici zadnjih 15 godina su sudjelovali na određeni način što su zatvarali oči pred korupcijom. Protiv korupcije ćemo se boriti iz petnih žila i bit ću prvi koji ću stati na čelo borbe. Dakle, kao što rekao, predsjednik je ili izravno odgovoran, ili suodgovoran za sve što se događa. Ali predsjednik je odgovoran i suodgovoran i za vanjsku i za unutarnju politiku.
tu ga Ustav i zakon ne limitira i ne zaustavlja. Dakle, Hrvatska je članica Europske unije, zajednice ravnopravnih država i neovisnih država. I na tome valu mi se trebamo razgovarati sa svojim partnerima, sa svojim prijateljima u Europi, ali uvijek uvažavajući da smo ravnopravni. I razgovarati se po međunarodnom pravu i ne prihvaćati sve ono što nam se kaže, a što drugi ne prihvaćaju u Europi. Dakle, uvijek pošteno, uvijek transparentno, uvijek u skladu sa zakonom i međunarodnim pravom. Hrvatska mora zaštititi Hrvate u Bosni i Hercegovini. To je naša ustavna obveza, to je naša moralna, to je naša nacionalna obveza. Hrvatska mora zaštititi Hrvate u Srbiji i čvršće reagirati po modelu reciprociteta, onda reći ljudima u Srbiji, gospodo, nemojte to raditi, to je ružno što radite Hrvatima. Molim vas, ako smo mi mogli dati Srbima u Hrvatskoj to, to i to sve pozitivno, dajte i vi to Hrvatima po modelu reciprociteta. I nadam se da će i tamo dolaziti zrelije i novije generacije koje će to znati razumjeti. Isto tako, predsjednik ima veliku obvezu oživjeti odnos i vratiti povjerenje Hrvata diljem svijeta. Mi moramo riješiti sva otvorena pitanja sa susjedima, posebice sa Srbijom. Rat je nesretni bio, grozni su tragovi ostali i Srbija se mora suočiti s istinom i na tome tragu izgraditi dobrosusjedske odnose za budućnost, da više nikada ne bude rata na ovim područjima. Mi moramo napraviti ono što su svi napravili, što nam se svi čude iz svijeta, mi moramo proglasiti gospodarski pojas. Hrvatska je proporcionalno površini zemlje i voda negdje u samome vrhu u svijetu, a nije proglasila svoj gospodarski pojas. Mi moramo smanjiti broj osoblja u diplomatskim predstavništvima i usmjeriti te ljude prvenstveno na ono što je osnovna djelatnost u današnje vrijeme diplomacija, to je gospodarska diplomacija. Ljude u diplomatska predstavništva će se birati natječajem po kompetenciji, a ne kao do sada po stranačkoj pripadnosti i podobnosti. Predsjednik je najodgovornija osoba za sigurnost zemlje. I puno puta i sada nam se tresu temelje ove zemlje, a predsjednik kao nije vidio. A morao je vidjeti, budući će sve vidjeti, sve znati i na sve reagirati. I stoga će moj mandat obilježiti stalne aktivnosti na području demografske politike, gospodarstva, monetarne politike, poljoprivrede, oružanih snaga, socijalne, mirovinske i zdravstvene zaštite, pravnog sustava, informacijske politike, prirodnih resursa, vode, zemlje, mora, šuma, sveopće energetske strategije, obrazovanja, znanosti i svega, svega što se tiče hrvatskog naroda. Primarna sastavnica nacionalne sigurnosti bit će političko-diplomatska, gospodarska i vojna strategija. Hrvatska je članica NATO-a i u tome smislu mi imamo jednu veliku prednost, mi imamo i obvezu prema NATO-u, ali moramo tražiti i dobiti od prijatelja u NATO savezu da oni uvaže i naše specifičnosti i da nam pomognu. Prijatelji su oni koji pomažu, ja vjerujem da će prijatelji iz NATO saveza, iz Europske unije pomoći državi Hrvatskoj u problemima koje ima. Obavještajne službe kojima je izravno nadređen predsjednik Republike, nažalost, nisu prepoznale ili su možda ljudi sve odradili, donijeli predsjednicima na stol, a oni nisu reagirali. Dakle, brojne preventivne radnje da su odrađene, kriminal koji se i događa i događa se u Hrvatskoj ne bi se dogodio. I to je odgovornost i moć ćete me prozvati za godinu, dvije, pet, jer sam i znao što sam poduzeo. A morat ću znati i morat ću poduzimati i neću dopuštati, neću zatvarati oči. Obavještajne službe ne smiju biti igračka u rukama političara.
To mora biti institucija koja čuva hrvatsku državu i hrvatski narod. I nada sve im treba biti prepoznati na vrijeme, prevenirati, procesuirati, a ne onda istražnim radnjama oslobađati, fingirati koje kakve već počinjene radnje i štetne posljedice. Nažalost, jedna konstatacija to je da su oružane snage i obrana općenito sada u zapuštenom stanju u Republici Hrvatskoj, kao što rekao, u suglasju s hrvatskim narodom, saborom i prijateljima iz NATO-a mi moramo to promijeniti i poboljšati stanje u oružanim snagama u Republici Hrvatskoj. Uz napomenu da nadzor hrvatskog kopna, mora i zračnog prostora biti će isključivo u rukama hrvatskih oružanih snaga, naravno u suglasju sa našim saveznicima. Mi se moramo geopolitički pozicionirati. Neimanje državne politike dovelo je do toga da Hrvatska je postala igračka u rukama velikih sila. Dakle, mi se moramo geopolitički pozicionirati jer ako izgubimo bitak identiteta, sad smo na tragu, onda nas nema, biti će kasno. Opet će morati proći stoljeća, opet će morati teći krv da bi nastala hrvatska država. Sada moramo učiniti sve da se to ne dogodi, da ostanemo i opstanemo. Hrvatska država je jedna od rijetkih zemalja u svijetu koja nema ni viziju, ni strategiju. Jer se političke elite nisu bavile vizijom i strategijom, nisu se bavile državnom politikom. One se bavile sobom, svojim interesima i ispunjavanjama obveza prema onima koji su ih doveli na ta mjesta. Taj će lanac biti prekinut. Bolna točka koja sada tišti cijeli narod, koja djecu tjera iz Hrvatske, je činjenica da je gospodarstvo u Hrvatskoj pred kolapsom ili i više od kolapsa. Kolaps je relativno reverzibilno stanje u medicini. Ovo je nešto puno, puno gore. Ovo je zapravo stanje šoka koje bojim se da će ući u ireverzibilnu, to jest nepovratnu fazu. Mi smo negdje na putu da je hrvatsko gospodarstvo u pravcu ireverzibilne faze šoka iz kojega povratka nema. I zato su potrebite žurne mjere i sa mojim savjetnicima, timovima ljudi u zemlji i svijetu analizirali smo. Ja ću danas taknuti samo neke od bolnih točaka koje moramo rješavati. Dakle, mi se moramo u Hrvatskoj razgovarati. Mi moramo postići konsenzus između radnika i poslodavca. Mi moramo biti spremni na odricanje. Svi moramo biti spremni, ali uz naglasak da hrvatskog radnika i njegovu obitelj ne smijemo tjerati da ne mogu živjeti od svoga rada. To se ne smije dogoditi. Neki će dati više i odreći se puno više, što je uzeli puno više, a neki će dati od sebe više da bi Hrvatska imala sutra više. I nećemo čekati. S promjenama ćemo krenuti odmah. Dakle, žurno ćemo potaknuti sve one koji su pokupovali hrvatske tvrtke da reinvestiraju u Hrvatsku. Ne iznijeti vani, kao što sada MOL se sprema iznijeti 2 milijarde vani iz Hrvatske. Dakle, sa svima će se trebati razgovarati, sa bankarima i sa vlasnicima tvrtki. Gospodo, reinvestirajte u Hrvatsku, a to će vam se dugoročno isplatiti. Mi moramo razviti atmosferu i vjerujem da je normalni ljudi, ljudi s uspjehom, ljudi sa znanjem mogu razviti. Dakle, mi moramo razviti poduzetničku inicijativu, jer ona je temelj uspješnog gospodarstva. Ne smije se događati što se sada događa u Hrvatskoj, da se zakoni i uredbe mijenjaju preko noći, prilagođavaju pojedincu ili grupacijama. Dakle, dogovorenoga se mora držati. Zapravo investitor mora biti siguran da kad je investirao, da ostaju mu pravila igre po kojima je investirao, da je potpisano, dogovoreno i da se ne treba bojati kao što se do sada bojali u Hrvatskoj. Dijalogom, znanjem, treba će poraditi na fiksnim
poreznim stopama, a ne ih mijenjati svake godine, nazivajući ih ovim ili onim imenom. Dakle, pokušati ih smanjiti, a ne ih povećavati. I naravno, treba uvažavati i velike i male investitore. Plan za spas Hrvatske podrazumijeva ubrzati i naći rješenje zaposliti mlade ljude, poticati poduzetnike i stimulirati za otvaranje novih radnih mjesta. Jedino na radu može se stvoriti sigurnost, a na sigurnosti može opstati jedna zemlja. Ono što sada ne znamo, mi ćemo znati. Znati ću ja i dogovarati s premijerom, sa resornim ministrima, da se znaju koristiti europski fondovi, a ne kao sada. Čak plaćamo i kazne zato što ne znamo koristiti europske fondove. Mi se moramo suočiti istinom i reći da, nažalost, u administrativnom smislu Hrvatska je komplicirana zemlja. Dakle, u roku 2 godine neophodno je napraviti potpunu informatizaciju i povezati institucije državne uprave. Država ne smije tražiti od građana ni jedan dokument koji ga je sama izdala. Taj službenik ga mora samo isprintati jer ga on mora imati u svome kompjuteru, što je normalno svugdje u svijetu. I sve dobre projekte koji su bili, neovisno da li ih je donosio bilo koji bivši premijer, ministar, treba oživiti, vratiti u život, a ne zato što je netko prethodni drugom bojom, pa makar to bilo dobro, odbacivati. Sve što je dobro treba oživjeti i staviti u život. Moramo za zemlju veličine Hrvatske imati osjetno manji broj ministarstava. Da li će to biti 13, 15, to će struka odrediti, ali ovoliko ih sigurno ne treba i neće biti prilagođavani partijskim potrebama i ključu zadovoljenja onih koji su zaslužni za izbore. Žurno treba ukinuti nepotrebne agencije i povjerenstva i bacanje novaca za to. Žurno treba ukinuti sve nepotrebne suglasnosti i žurno treba omogućiti otvaranje jednostavnih tvrtki maksimalno u roku 1 ili 2 dana. I nećemo se bojati reći ništa i neovisno ko je predložio, ako je dobro, to ćemo podržati. Dakle, Hrvatskoj objektivno, sa ovim brojem županija, općina, imamo stanje gdje se bacaju novci i gdje zapravo imamo jedan sustav koji postoji samo radi sebe i radi dobivanja izbora. I sada oni računaju na te svoje klijente koji će za njih odraditi glasove. Dakle, Hrvatska po svojoj veličini, slično zemljama Nizozemskoj, Danskoj, dalje da ne nabrajam, otprilike trebala bi imati 4 velike županije plus grad Zagreb. Time se smanjuje broj zaposlenih u državnoj upravi na svim razinama kroz nekoliko godina. Time se pojednostavljuje funkcioniranje, time se pojednostavljuje apliciranje za europske fondove i time se zapravo radi Hrvatska sutra, a ne Hrvatska radi administracije, nego Hrvatska radi hrvatskih ljudi. Na ulicu, ne daj Bože, njima se mora osigurati sigurnost. Čak ako treba i 1-2 godine dobivati plaću da ne dolaze, dok se ne nađe za njih prekvalifikacija i novo radno mjesto. Jer onako to što dolaze, od njih koristi nema. Dakle, ljude se bacati na ulicu ne smije, ali se mora preustrojiti, pojednostaviti i pojeftiniti. Dakle, maksimalno moramo zaštititi sve koji su takozvani višak zaposlenih i napraviti jedno restrukturiranje. A restrukturiranje će nastati sa investicijama, poduzetništvom. U Hrvatskoj će se tražiti čovjek zaraditi. To će biti problem ako se Hrvatska postavi na zdrave osnove. Ono što moramo napraviti, dogodit će se, depolitizirati državna i javna poduzeća. Sada su maksimalno politizirana, sada su maksimalno prilagođena strankama, sada su maksimalno prilagođena krađi. Zabranit ćemo privatizaciju strateških poduzeća. Neće što su naumili. Neće što su naumili, ma kakva god oni imena rabili, skrivali za anglosaksonskih, latinskih ili grčkih imena.
od monetizacije ili ne znam nija što. Sve se svodi na rasprodaju. Neće biti rasprodaje ni hrvatskih cesta, ni mora, ni šuma. Žurno moramo smanjiti državni proračun i ne možemo slavodobitno već unaprijed planirati. Umjesto deficita od 15 milijardi mi ga predviđamo na samo 12,5. Ko to smije trošiti više nego što zaradi? Jer niko od vas nije to doma napraviti. Ne smije nitko, jer biste brzo bankrotirali, ostali bez struje, vode, djetetu bez cipela. Dakle, trošit ćemo koliko budemo imali, a stisnut ćemo se svi. A brzo ćemo, ako budemo radili, imati, imat će svi, a ne samo pojedini. Dame i gospodo, predsjednik je mogao, morao da je htio utjecati na monetarnu politiku, jer, priznat ćete zajedno sa mnom, da nažalost, monetarna politika nije u Hrvatskoj vođena u interesu hrvatskog naroda i države, nego u interesu pojedinaca, grupacija, vanjskih i unutarnjih. Dakle, monetarna politika morat će se voditi u interesu hrvatskog naroda, uvažavajući sve one koji surađuju ili će surađivati sutra s Hrvatskom. Sve po međunarodnome pravu, sve legalno, ali ne na štetu hrvatskog naroda. A jedan od problema koji nas čeka, na kojemu ćemo morati poraditi i dogovoriti se sa bankama, to je valutna klauzula. Valutna klauzula zapravo je nešto što užasno opterećuje veliki dio hrvatskog naroda koji je zadužen u kreditima. O tome će se morati otvoriti dijalog sa bankama, morat će oni dio tereta toga uzeti na svoja leđa, a ne sve prebaciti na leđa hrvatskih ljudi. Jer ako ostane ovako, mi definitivno tonemo, a već smo duboko ušli u dužničko ropstvo. Ovo što nam spremaju i najavljuju pa kao dobronamjerno prebacuju na 2015. porez na nekretnine, opet su se zaigrale hrvatske elite, oni zapravo tjeraju Hrvate na izvlaštenje. Dakle, porez ni u kom slučaju ne može biti takav da pogađa obične građane, da ih tjera na ono što su naslijedili od djedova, od očeva, da ih tjera prodati kuću ili stan ili zemlju zato što će ga haračom kući. Dakle, ne može biti porezna politika ni u kom slučaju usmjerena na rasprodaju hrvatske imovine. Ono što se je trebalo dogoditi i što se moralo dogoditi, ako je neka radnja zasnovana na kriminalu, a o tome donesena pravovaljana presuda, onda se to mora proglasiti ništavim. I ništavim se trebaju proglasiti ugovori sa MOL-om koji su zasnovani na kriminalu. Da je bilo zrele politike, a bit će je. A bit će je, vjerujte mi da će je biti. Hrvatska bi bila nezaobilazno čvorište u transferu električne energije, nafte i plina područja Rusije, Bliskog istoka i Afrike prema Europi. Zbog nesposobnosti, nezainteresiranosti i pogodovanja nekima drugima od strane hrvatskih političkih elita, Hrvatska je zaobišla, odnosno Hrvatsku su zaobišli u mnogim projektima. Te se stvari mijenjaju jer geostrateški položaj Hrvatske je takav da se nas ne može i ne smije zaobići. I to moraju važiti naši prijatelji iz Europe, iz Amerike, to moraju važiti da ne mogu zaobilaziti svoju članicu, svoju saveznicu Hrvatsku. Dakle, gospodo, sad se vama obraćam, koji možda ne slušate na hrvatskom ili na engleskom jeziku, nemojte nas zaobilaziti kao što mi nećemo zaobilaziti svoje prijatelje. Industrializacija je uništila Hrvatsku, moramo je reindustrializirati i se moramo pozabaviti tehnologijama koje su primjerene zemlji veličine Hrvatske i zemlji znanja. Zemlji znanja, ovo nije klicanje hrvatskom narodu, brojni Hrvati, kad su stekli uvjete tehničke u svijetu, postali su među vodećima, a brojni su ovdje kojima samo treba otkočiti potencijal. Dakle, ako uredimo zemlju, ako
imamo primjerene zakone, ako imamo učinkovitu administraciju, u Hrvatskoj će se graditi i proizvoditi. Ja vjerujem da mi zato imamo snage, imamo znanja i mi to hoćemo napraviti. Naravno da nećemo prihvaćati koje kakve tehnologije, jer uvijek će se u Hrvatskoj morati poštovati najviši standardi zaštite okoliša, ne kao što su sada spremali u dolini Neretve, da Talijani ne mogu ložiti ugljen, onda bi ovdje kod nas naši otkupili, pri tome dobili provizije i zatrovali bi cijelu Neretvu i cijelu Dalmaciju sa ugljenom. To, gospodo, neće ići. Dakle, u Hrvatskoj će se poštovati najviši standardi zaštite okoliša. Očevi, naši djedovi su znali, naše bake, a jedan put smo zaboravili, mi ne znamo ni šivati, ne znamo ni drvo obrađivati. Dakle, to su naši potencijali, programirano su uništavani, a mi ćemo ih programirano oživjeti tekstilnu i drvnu industriju. Maksimalno ćemo poticati srednje i malo poduzetništvo i jedan naglasak moram reći, ne zato što sam liječnik, ali uistinu po objektivnim parametrima, kako zbog zemljopisnoga, tako i klimatskoga, što nam je Bog dao, Hrvatska je idealna zemlja za razvijati zdravstveni turizam. Neću još dugo, malo sam vas umorio, vjerujte mi, tisuće je problema u Hrvatskoj i moramo ih taknuti. Noćima, danima, mjesecima, o svemu razgovaramo se, dogovaramo se, što sve moramo napraviti, puno je posla pred nama, pa molim vas, otrpite me još desetak minuta, samo da vam kažem još par riječi. Dakle, hrvatska poljoprivreda je zapuštena. Kvaliteta hrvatskog tla, dostupnost vode je takva da zapravo nema razloga. Ako posegnemo za zdravom kreditnom politikom, ako posegnemo za EU fondovima, ako posegnemo za ekološkom proizvodnjom, Hrvatska doslovce preko noći u jednoj godini ne bude zemlja u kojoj će se najmanje dvostruko više proizvoditi hrane. Naravno da će se trebati pozabaviti okrupnjavanjem zemljišta i ljudima koji imaju male parcele iz nekih emotivnih razloga ih ne bi htjeli dati, treba dati primjerenu naknadu da tu zemlju daju u koncesiju na 5-20 godina da bi se mogli veliki projekti razvijati. Dakle, mislim da ćemo dijalogom riješiti i te probleme. Moramo riješiti, ovo se ne smije dogoditi što se dogodilo, da svaka jača kiša jedan dio Hrvatske pliva. A ne zato što mi nemamo odvodne kanale, zato što ne čiste odvodne kanale. Dakle, brojni kanali što je zapušteni, pitajte ljude na Banovini, pitajte ljude u Slavoniji, pa ćete čuti da zadnje dvije godine bager nije ušao, nije očistio. Dakle, a uzeli su novce i novci tu negdje drugo, o čemu ćemo nešto kasnije. I naravno, Hrvatska je zemlja, Lika naša stoji pusta, zemlja u kojoj treba opet napraviti revitalizaciju stočarstva. Dame i gospodo, nekoliko strateških promišljanja o prometu. Dakle, mi hoćemo i mi moramo. I to zapravo i nije tako teško, samo će trebati dogovarati. Povezati južnu Hrvatsku s maticom zemljom. Dakle, na projektu Jadransko-Jonskog koridora, odnosno autoceste, Hrvatska ima svoje mjesto i ja mislim da se u to uklapa povezati i južnu Hrvatsku. I zapravo nećemo čekati iz razgovora što u zemlji, što u svijetu, mi moramo žurno početi graditi i nećemo sada ovdje voditi ratove, hoćemo li most danas, sutra, hoćemo li autocestu preko 5 km Bosne i Hercegovine. Dakle, mi moramo početi već sljedeće godine graditi. Počet ćemo od Dubrovnika prema Stonu, a onda će se iznaći rješenje u suglasju sa Europskom unijom. Dakle, već s proljeća će krenuti i dokumentacija, nadam se s jeseni bageri, i to neće biti slikavanje kao što je sad nedavno bilo, po četvrti puta je netko išao otvarati Pelješki most, vidjeli ste prije nekih 20 dana, opet su se išli naslikavati. Ne, to će biti ozbiljno u tišini, s radom, dogovorom i osiguranim sredstvima iz EU fondova. Ono što imamo, što nam je Bog dao, a nekad smo zapustili, a to je da Rijeka ima geostrateški položaj takav, da Rijeka mora biti
jedna od tri najveće luke u Europi i biti će Rijeka sa terminalom na Krku. Samo treba pustiti ljude koji znaju, koji dolaze meni sa rješenjima, koji dolaze sa informacijama iz svijeta, koji dolaze sa informacijama o investitorima, ali i guše neki drugi koji u tome ne prepoznaju svoj vlastiti interes, svoju proviziju i zato oni guše te projekte. Otkočimo mi i modernizaciju željezničkog prometa, otkočit ćemo mi i gradnju davno sanjanoga, a negdje sa slutim da će biti i napravljen kanala Dunav-Sava i naravno izgubili smo, iako smo na izvrsnom mjestu, značajni dio participacije u zračnom prometu u Hrvatskoj. Dakle, i na tome se mora poraditi, ali ne stranačkom, nego državnom politikom i sa znalcima, bez obojenosti strankama, nego ljudi koji znaju, koji će znati otići u Brisel, Washington, Moskvu, Peking i dogovarati i projekte, i investicije, i rad. Rad, nada sve rad, sutra. Ne za 5 godina pričati priče, nego sutra početi raditi. Kao što sam rekao na početku, jedna od najvećih rana, možda i najveća, je demografska politika koje zapravo u Hrvatskoj nije bilo. Mi nemamo djece, u Hrvatskoj se malo djece rađa, a oni koji bi trebali rađati prisiljeni su otići iz Hrvatske. Dakle, moramo se založiti, založit ću se, za proaktivnu borbu protiv pobačaja, ne zabranama, nego olakšanjem odluke da se dijete rodi. Država mora garantirati svakome hrvatskom djetetu siguran život od začeća do završetka školovanja. Mi moramo, i Hrvatska zato ima sredstava, samo ih treba prebaciti iz nekih šupih fondova u prave fondove, poticati mjere za rađanje djece kroz obiteljske i dječje naknade. I nijedno dijete ne smije biti zakinuto u školovanju, neovisno da li se ono rodilo u zadnjem mjestu da se zagore ili na Pantovčaku. Svako mora dobiti šansu biti jednako dobro školovanje. Svakome djetetu država mora, neovisno imovnu cenzusu, drugo su porezne oblici gdje će se uzeti novci onima koje ima, ali svako dijete mora imati osiguran vrtić i školovanje. To siromašnoj djeci mora platiti država i država koju će ja biti na čelu, to će plaćati. Dame i gospodo, uvijek je znanje bilo moć i ako ne budemo znali poticati visoko obrazovanje, nećemo daleko dogurati. Stipendije i školarine za one koji nastavljaju raditi u Hrvatskoj isto će morati biti posebni oblici poticaja, o čemu ćemo se izdogovarati sa sveučilištima i sa studentima. Ono na čemu su Irska i Kina napravili svoj veliki bum je to što su oni znali pridobiti svoju iseljenu Kinu i svoju iseljenu Irsku. U Kinu i u Irsku. Dakle, jedan od prvih poteza koje ću napraviti bit će Ministarstvo za Hrvate izvan Hrvatske. I ono na čemu ću ustrajati, a to je Hrvatska je jaka, koliko je jaka i velika i bogata u svakome centimetru. Ravnomjerno je razvijati. Ne smije Slavonija biti siromašna kao što je sada, ne smije Lika biti kao nigdje kao što je sada. Dakle, zreli političari, zreli ljudi koji promišljaju 100 godina unaprijed, ne dopuštaju da im propadaju određeni krajevi jer znaju kad vam, vi možete biti najzdraviji, ali ako vam bubreg ne valja, vi niste zdrav čovjek. Ili ako vam ne valja srce ili ne valja oko. Tako treba doživljavati Hrvatsku. Svaki dio Hrvatske je ili srce, ili bubreg, ili gušterača, ili mozak. Tako ćemo se odnositi prema Hrvatskoj. Hrvatska mora biti sva zdrava, Hrvatska mora biti sva jaka, Hrvatska će biti prosperitetna zemlja Europske unije. Biti će, dame i gospodo, ako se suglasimo, nažalost, da imamo brojne bolesti. A jedna od bolesti koju nam je politika napravila, uništili su nam mirovinske fondove. Možda ne znam. I zato se sada obraćam umirovljenicima da ako isti ostanu na vlasti, da nažalost vrlo brzo neće imati mirovine.
Čak 72% imovine mirovinskih fondova nalazi se u državnim obveznicama koje danas imaju, nažalost, kategoriju smeća. Dakle, cijeli onaj krvavi trud i rad od 40 godina sad je 70% spržen, neprimjereni, a često s predumišljajem lošim upravljanjem s mirovinskim fondovima. Od ovoga propaloga modela koristi su jedino imale banke i određeni pojedinci i grupacije. Dakle, mi žurno moramo napraviti ono što je napravila Poljska, ono što je napravila Češka, a neke zemlje to nisu, Slovačka i Mađarska su prepoznale, pa nisu ni uvodile drugi fond, je bila igraonica. Oni se poigrali s našim novcima koje su spržili. Dakle, drugi stup se mora vratiti i žurno se mora početi primjereno upravljati mirovinskim fondovima, u protivnom u Hrvatskoj i umirovljenici će ostati bez mirovina. A i onako su i male i neprimjereno niske s kojima ne mogu živjeti. Jedan od velikih problema mladih ljudi koje ga imaju su stambeni krediti. Stambeni krediti gdje su jadni mislili da dobivaju povoljniju kamatnu stopu u francima, brojne sada tjeraju u očaj. Brojni su pod ovrhom, brojni su na ulici, brojni se javaju iz Hrvatske. A predsjednik i vlada nisu vidjeli ništa. Prvo su ih trebali zaštititi da se tako nešto ne dogodi, a ako to nisu napravili, onda su trebali naći rješenje, podijeliti ga s bankama, da i banke uzmu na to. I ja poručujem i bankama, i bankarima, i političarima u Hrvatskoj da se mora naći rješenje i da ću ga ja naći. Ne mogu ti ljudi biti potjerani na ulicu iz Hrvatske zato što ne mogu naći na osnovu zelenaške zarade. Još jedna gorka činjenica da je u Hrvatskoj više od 300.000 kućanstava pod blokadom. Dakle, više od 1 milijun ljudi imaju blokirane račune. Više od 30% djece je siromašno i, nažalost, to znamo svi sociologije, takva djeca uglavnom su bačena na ulicu, uglavnom ne završe školu, nažalost, nerijetko se odaju kriminalu ili se otisnu iz Hrvatske. A i onako ih imamo malo. Dakle, žurno se mora promijeniti politika prema djeci i ako žurno ne imamo nove novce iz postojećih hrvatskih novaca i europskih fondova, moramo naći rješenja za štititi svu tu djecu. Oni ne smiju na ulicu, oni moraju u školu, a sutra i škole na fakultete, a s fakulteta u tvornice, bolnice, ofise, gradilišta gdje će se graditi i raditi. Zdravstvena zaštita, o njoj govori sada iznutra, nažalost još puno bolje izgleda izvana nego je iznutra. Mama! Unutra je veliki problem. Mama! Jesi našao mamu? Di ti je mama? Dakle, svakako moramo sačuvati solidarno zdravstvo da je dostupno svima. Ne smijemo ga rasvojiti ni u kom slučaju da jedni imaju pravo, a drugi nemaju. To se ne smije dogoditi i na tome će Hrvatska ustrajati. Žurno moramo zaustaviti odljev kadrova iz Hrvatske. Najbolji nam odlaze, mladi nam odlaze. Djeca vrhunska, koju sam sam osobno stvarao na desetke, prepoznavao ih kao najbolje studente, davao im specijalizaciju, su bili najbolji na natječajima, slao ih po godinu dvije u Njemačku, Ameriku, Švedsku na edukaciju i sada su ravnopravni najboljim liječnicima u svijetu, nažalost, oni će nam biti oteti, a već mi otimlju. Već su ih nekoliko iz Dubrave i cijele Hrvatske oteli, mi moramo naći rješenje, ja ga imam, ali o tome nećemo danas, dugo bi vas zadržao. Kad bude neko od vas spreman 5-6 sati sa mnom se razgovarati, onda ćemo lijepo sjesti pa ćemo se o svemu i svačemu razgovarati, a od vas ću ja što šta naučiti. Jer ja ne mislim da sam popio pamet cijeloga svijeta, zajedno s vama, zajedno sa znalcima i ne pitam vas ko je u kojoj stranci, ko ide u crkvu, sinagogu, džamiju ili ne ide. Trebate mi svi. Vi Hrvatskoj trebate svi, a zajedno možemo sve. Od pamtivijeka znamo da bez škole se ne može daleko dogurati i uistinu u Hrvatskoj ne smijemo. Mi smo sada na samome začelju. Koliko se izdvaja za školstvo i za znanost. Ja neću sada brojeve usporediti, u Hrvatskoj se sada 0,72 BDP-a izdvaja za znanost.
Njemačka primjerice 2,3. Ako se uzme u obzir koliki je njihov BDP, onda je to u milijardama, a mi svega 400 milijuna. Dakle, morat će se izdvajati za znanost, morat će se izdvajati za školstvo, morat će se osigurati, što sam već rekao, svakome djetetu, neovisno gdje je rođen i koliko novaca imaju roditelji, ravnopravnost u školovanju i stjecanju znanja. Morat će se nagrađivati one najbolje, zadržavati najbolje ovdje, a ne da nam pobjegnu u svijet i učiniti sve da ta djeca ostanu ovdje. I na kraju, da biste ispunili zajedno sa mnom, kad kažem vi, onda mislim hrvatski narod, zajedno sa mnom ovo što sam nabrojao, mora se dogoditi nešto što je negdje zadnjih godina programirano, se događalo od političkih elita, jer oni znaju kako se lomi duh naroda. Kad se slomi duh, onda je sve kasnije lako lomiti. Dakle, moramo vratiti moral na razinu na kojoj su imali naši očevi i djedovi, moramo vratiti vjeru, moramo vratiti povjerenje, moramo vratiti dostojanstvo, moramo vratiti nadu, moramo biti spremni raditi za opće dobro, biti požrtvovni i moramo znati, i tako će i biti. Zakon će biti jednak za sve, a ne za neke jednakije. Još mi dajte 2 minute i završit ću. Dakle, ovo može samo napraviti novi predsjednik. Oni koji su iznjedreni iz krila stranaka, oni koji će biti pozvani na odgovornost gdje će dobiti naputke što im je činiti. Oni kojima su od rođenja bile programirani kuda će ići, koji nisu počimali s nule, koji su s fakulteta odmah dobivali elitna mjesta, koji su obvezni prema onima koji su ih držali za ruku i provodili po crvenim tepisima, oni to ne mogu napraviti. To može napraviti samo novi, drugčiji predsjednik, različit od već viđenoga. Dakle, novi predsjednik mora biti slobodan. Dame i gospodo, samo slobodan čovjek, kao što sam rekao na početku, neka kaže netko od njih ko je slobodan, i zato ih ja čekam na sučeljavanjima. I zato određeni bježe od sučeljavanja, jer nisu slobodni, jer ne znaju šta na sučeljavanju smiju reći, a što ne smiju. Dakle, samo slobodan predsjednik koji nikome ne polaže račune, osim svome hrvatskom narodu i Bogu, može mijenjati Hrvatsku, može Hrvatsku voditi i hrvatsku djecu sutra. Samo čovjek koji ima vjerodostojnost, koji ne govori danas jedno, a sutra drugo, koji se iščuđava ili ispričava i koji mijenja iskaze, vrlo bitne. Samo vjerodostojni ljudi mogu sa svijetom razgovarati, samo vjerodostojni ljudi mogu razgovarati sa svojim narodom. I samo oni mogu stati na čelo, ali raditi jednako kao i cijeli narod, trpiti, a ne imati samo blagodati od naroda. Dakle, različit od viđenoga, a već viđeno, Hrvatima je dosta već viđenoga, i sigurno neće birati već viđenog. To mora biti nadstranački čovjek, to mora biti svehrvatski čovjek. To mora biti osoba dijaloga, osoba topline, osoba koja ima karakter, koji je cijeli život živio sa narodom i koji zna, koji ne mora sada učiti po Hrvatskoj i čuđavati se gdje ima i kako žive Hrvati. Dakle, onaj koji zna, koji se sam svojim autom dovezao u sva hrvatska sela. Takav može biti sa svojim narodom, takav može povesti narod. To mora biti osoba u kojoj će povjerenje imati svi Hrvati, a ne samo njihove stranke i strančice i zakulisne, mračne sile, vidljive i nevidljive. Dakle, to mora biti osoba koja će vjerovati cijeli hrvatski narod u
u zemlji i u svijetu. I to ne smije biti osoba koja će PR pripremiti govore i šaptati im iza uha što će reći, što ne smiju reći, pa onda peglati za njima za dva dana da je malo te krivo narod razumio. Dakle, to mora biti osoba koja je spremna raditi, navikao radi cijeli život, 18 sati na dan. Ja ću raditi za svoj narod, kao što sam radio 18 sati na dan. I na kraju, dame i gospodo, to mora biti osoba koja se ne boji nikoga, nikoga nego Boga i hrvatskog naroda. Danas se bavi prva sjeća, a prva sjeća navjećuje sjeća nade. Vama i vašim obiteljima unaprijed želim sretan Božić i želim vam Hrvatsku u kojoj ćete vi i vaša djeca živjeti sretno. Živjeli! Pa naravno pratite i naše medije.